Lijepi pozdrav svima, ja sam Blaženka i u današnjem videu ću vam pokazati kako dodati na vaše videe, znači na sva videa odjednom, subscribe button. Krenimo. Prvo moramo kliknuti ovdje na sliku, ikonicu ili šta već imate. Kliknemo na ovaj kotačić. Zatim idemo na prikaz dodatnih značajki. Kliknemo. Upotreba robne marke. Kliknemo. Dodaj vodeni žig. Sada ćemo odabrati datoteku, odnosno sliku koju smo ranije pripremili, onako kako želimo da nam izgleda to dugme. Evo, ja sam odabrala ovu sličicu, želim da to tako izgleda. Kliknemo spremi. Spremi još jedanput. I eto ga. Ovako će izgledati. Znači, u donjem desnom uglu videa će se pojaviti to dugme za supskripciju, za pretplatnike. Sada možemo odrediti gdje će nam, odnosno u koje vrijeme će nam se pojavljivati to dugme, da li na kraju video zapisa, da li negdje na početku ili u cijelom. S obzirom da je to dugme dosta malo, ja sam sebi odabrala da mi ide kroz cijeli video zapis i kliknemo ažuriraj. I to je to, uspješno je spremljeno. Sada idemo vidjeti kako to zapravo izgleda. Odabrat ćemo bilo koji video. Znači, to vam dodaje na sva videa odjedanput. Ne morate ići na svaki video posebno pa to raditi. Evo ga. Evo ga. Znači, ovo je to dugme. Ovo crveno malo. Kada kliknemo, vidite kako se on miče. Kada kliknemo na njega, samo malo da zaustavimo zvuk. Kada kliknemo na njega, on će ljude direkt preusmjeriti na vaš YouTube kanal. Toliko od mene, čujemo se u nekom od sljedećih videa. Lijepi pozdrav!